Lijepi pozdrav, dragi, dobri ljudi. Evo danas vas pozdravljam sa posebnim smješkom na licu. Iz ovog stvarno predivnog smještaja. Koliko sam uživao zadnju noć ovdje i cijelo prijepodne. Već je sada, koliko je već, evo točno 11 sati. Teško mi je uopće otići odavdje. Već sam doručkovao ujutro oko, ne znam, oko 9. Opet se vratio u sobu, još malo odmorio i ne ide mi se po ovom vremenu. Evo čekam, najavili su negdje oko podne da će i ovdje biti opet sunčano, tako da lijepo, možda još sad, ne znam, sat vremena ostajem ovdje i uživam u... Gledam kako ljudi dolaze, odlaze ovdje. Predivno je. Evo, nikako da krenem odavdje, već je 12.20, taman kad sam izašao iz crkve opet van, stigla je Penny, starija žena iz Kanade, imali ste prilike vidjeti nju već, i Simon, mlada cura iz Australije, i pošto je sama sad stigla ovdje gore, njen dečko se razbolio jučer, tako da je on morao nastaviti sa taksijem dalje u sljedeće mjesto i sad je evo mene zamolila da možda se spustimo danas ili ne znam, kućemo sve stić danas da krenemo zajedno, pošto se baš ne osjeća najbolje sama ovdje, tako da evo, pijemo kavu još sad ovdje i uskoro krećemo dalje. It looks so easy. It looks so easy for them. Buen camino. Buen camino. Buen camino. Yes. Buen camino. Meksikanke nas prate već 4-5 dana. Stalno su na istoj ruti kao i mi. A ja, evo, ili mi, uživam ja u pričama opet predivne nove osobe na ovom putu. Znam da se ponavljam, ali svaki put čovjek nauči nešto novo.
So, what is this place here? Alto San Roque. Looks like a famous place of the Camino here. Yeah. Ahí voy. No vamos a llegar nunca. Por eso no llegamos. Por eso. They are telling like we met each other, you know, at the cross like 2 days ago. Yeah, yeah. Exactly. At the same time like now here, you know. Evo ih. Lijepa priča, taman prije dva dana, ne znam ako ste gledali epizodu gdje smo se našli na velikom križu, ono u sred, ne znam gdje je to bilo, znam da je bilo samo maglovito i točno u istom trenu kao i sad, evo, sa njima ovdje. Inače, predivno, evo danas opet, isplatilo se malo duže pričekat da sunce evo opet izađe, tako da sad uživamo evo već zadnjih sat i pol ovdje. Hola, senjor. Es eso, señor? Empanada de carne de atún. Ah, ok, de carne. Carne, sí. Y un Coca-Cola Zero, de acuerdo. Muy bien. Coca-Cero. Coca-Cero, sí. ¿Quiere hielo? ¿Ice? Ah, sí, por favor. Empanada. Prvi put sad ovdje u Španjolskoj. Interesantno je kako sam jučer prešao granicu iz Kastilje i Leona u Galiciju, sada ovdje. Totalno se ono jela promijenila. Tako da evo sad empanada. Sinoć sam za večeru prvi put vidio isto specijalitet ovdje kod njih. Buncek pečeni sa domaćim krumpirom. Tako da je ova sinoć večera jedna od najboljih definitivno bila. Tako da se sad već veselim opet večeri danas, da vidimo što će danas biti na meniju. A danas evo mogu reći stvarno uživam ovih 2 sata do sada sa Simon. Predivna, pametna cura iz Australije, učiteljica, tako da imam jako puno i s njom šta za pričat. Kao otac 2 kćeri koji je gledao ili promatrao mnoge, mnoge probleme što se školskog sustava tiče, svih ovih koliko 12, 14, 16 godina njihovog života, tako da se jako, jako dobro razumijem sa njom, ali možda malo kasnije o tome još. What is it? Mars? Mars bar. Oh. Ice cream. Oh. I will go for one as well later. Yeah. Oh, yeah. Evo ga. Sljedeća 3 km iznad nas.
ide to nama danas, stvarno. Toliko... Toliko interesantna priča sa Simona ovdje cijelo vrijeme, da uopće ono zaboravim gdje sam. Čekavo i zaboravim snimat. Kao inače, ali uživam stvarno. Prekrasan dan, prekrasno vrijeme opet. Imam osjećaj da se uopće nisam umorio danas, iako smo prešli koliko, 13-14 sada već. I spustili se fino jedan put i sad se opet penjali. Evo sad smo, ja mislim, na 1300 metara ovdje, ali ide. Fino, odlično. Where is the entrance? I don't know. Huh? You don't know? Maybe at the side? But I can't really tell. But this is an albergue, right? Yeah, I think it's an albergue. I don't think it's open for restaurants. Ah, here? Oh. It looks like where it opens. It doesn't look open. Okay. Oh, okay. It is open. It is. Oh. That's a brand new house here. Oh, wow. Oh, wow. Evo, kratka pauza i ovdje. Popili smo svaki po malo pivo. Pošto smo rekli, u Galiciji smo ovdje od jučerašnjeg dana. A jedna od naj, rekao bih, popularnijih piva u Španjolskoj je Estella Galicia. Tako da smo rekli, moramo si popiti svaki po jednu. I baš je lijepo bilo, evo sad. Tu smo isto 20 minuta odmorili. Iako uopće nisam umoran danas, ali uživam u finom društvu. Tako da uopće ne gledam na sat, koliko je... O, 5 sati je već. Danas stvarno... Dobro, krenuo sam tek poslije podne. Tako da... Očekivam negdje da ćemo stići do 6, malo poslije 6. Evo, dragi ljudi, danas je opet dan koji nisam tako uopće očekivao da će tako biti, završiti. Jedan od definitivno lijepih dana ovdje. Evo, ulazim trenutno u gradić, selo Tri Castela, ja mislim. Prošlo je već 7 sati, 7, pola 8 je skoro. Evo, nisam još nikad kasnije stigao negdje, ali ovih 7 sati sada sa Simon iz Australije, toliko sam oduševljen sa tom osobom. Teško mi je naći uopće prave riječi. Šta smo sve, o čemu smo sve pričali. Ponekad dođe taj trenutak gdje ne moram ništa objašnjavati, kažem. Ovih 7 sati je proletelo ko da smo možda otišli u šetnju na sat vremena. Uopće nisam umoran. Toliko sam se odmorio u biti danas, kao nikad, evo sad ova zadnja 3 tjedna. Jednostavno predivan osjećaj kad dođeš u tu priliku sa tom osobom koju u biti ne poznaš, da se tako otvori nakon sat, dva zadnjičke šetnje. Ne znam, možda drugi put nađem prave riječi i opisati možda kao osobu, ali
definitivno najljepši razgovori u ova tri tjedna sada. Evo sad si tražim još smještaj ovdje, lutam kroz gradić, gledam u koji smještaj me srce vuče. Tražim sebi sad evo smještaj za večeras. Baš da vidim samo jel ovdje ima nešto. Sto aquí. Oh, perfecto. Muchas gracias. Ahí baño. ¿Y shoes? Ok, ok. Sí, pues, okay. Sí, no hay problema. Muchas gracias. Gracias a ti. Evo, dragi ljudi, danas završavam dan na ovaj način. Vidjeli ste, evo, taman sam se smjestio ovdje u finu sobu opet ovdje. Priuštio sam si opet privatni smještaj, ajmo reći, u sklopu ovdje albergea, ali rekao sam, treba mi danas, pogotovo danas, opet mir i tišina i nitko ko će mi reći da u 10 sati moram biti u krevetu, tako da sam rekao radije dati opet 40 eura za mir i tišinu i malo više komfora ovdje nego biti ovdje u drugoj sobi sa više njih. Kažem, pogotovo danas, nakon ovog dana, teško je ponekad kad, mislim, puno puta ponavljam, obožavam jako razgovore, ovako kao što je ovaj današnji bio, spomenuo sam, rekao sam, od podne, evo do sad poslije sedam, više od 7 sati smo prošli cijeli ovaj put zajedno danas, 24 km. Ali toliko divna osoba, toliko tih, rekao bih, baš intimnih razgovora, toliko tih tema o kojima sa jako malo ljudi možete pričati, kao da se sve odjednom danas sklopilo u ovom danu sa tom mladom divnom curom. Valjda je trebalo tako biti. Evo kažem, Camino se već približava kraju. Tako da, ja mislim da sam spomenuo jučer, prekjučer, koliko su sad, barem to je moj osjećaj, svi ljudi nekako puno, puno više otvoreniji.
Ali sve skupa ovo sad, ova tri zadnja dana sa Kim zajedno, sa Sofie iz Australije. Danas evo Simon isto tako iz Australije. Toliko primjećujem da svi mi ljudi, gdje god da živjeli ili gdje god da smo odrasli, kad se otvorimo, svi u biti imamo iste probleme. Svi imamo te neke probleme sa našim roditeljima, sa djetinjstvom, sa porodicom, sa razno raznim vezama kroz život, sa poslom, sa mnogo, mnogo drugih stvari. Danas sam stvarno evo sa Simonu biti skoro sve prošao. Rekao sam, ovih 7 sati je proletilo kao da smo otišli ono sat vremena negdje u šetnju. Zna biti naporno ponekad, kažem, kad sve to imate prilike čut, kad dobijete povjerenje te neke osobe, kao što sam ja, evo danas opet dobio od nje, ali sa druge strane opet je to, kažem, velika čast i poklon od nekoga kad se neko tako otvori. Kad istovremeno imate priliku sve vaše teme nekako isto objasniti, ispričati. Predivan osjećaj stvarno. Tako da evo sad sjedim već ovdje pola sata, gledam ovako na oba dvije strane kroz prozor van. Gledam ljude kako ulaze, izlaze, evo, uživam ovdje u miru i tišini. U miru koji mi je sad definitivno potreban, barem do sutra. Ko zna šta se sutra opet događa na putu, ali evo, preporuka za sve, još jedan put, kogod u svakodnevnom životu ne može naći te prave ljude, kako ja to volim reći, koji su u stanju razgovarati ponekad i o intimnim temama, o tabu temama o kojima se ne priča svakodnevno sa svim ljudima. Ovdje ste na pravom mjestu, kažem, imate biti priliku skoro svaki dan nove, interesantne ljude upoznat. I ja mislim da sam i to već jedan put rekao, da mi je neko rekao prije ovog puta šta ću se ovdje imati prilike doživjeti, ne bi stvarno vjerovao. Tako da, evo, završavam sad današnji dan. Fizički se nisam uopće umorio, to sam isto rekao već, kao da sam ono šetao sat vremena negdje, ali mentalno ovo na prvu je umor, jer znate, kad se čovjek ili kad se osoba s kojom razgovarate na taj način tako otvori, i ja također, onda je to, za to treba jako, jako puno snage. Ali, kažem, samo sat vremena kasnije, dan kasnije, toliko pomaže za cijeli budući život. Vidimo se sutra, ako još uvijek imate volje slušati me.